Nacionalni park Sutjeska, najveći i najstariji u Bosni i Hercegovini, jedan od najznačajnijih na listi svjetske prirodne i kulturno-istorijske baštine. Ljepote ovog parka sve više prepoznaju brojni turisti iz cijelog svijeta, a sve češće su i u ponudi top svjetskih destinacija. Biciklizam, pješačenje, alpinizam, sunčanje, upoznavanje sa predjelima u kojima je netaknuta priroda. Jedno od takvih mjesta je najstarija i najočuvanija prašuma u Evropi, Perućica. Neizbježno je i planinarenje na Zelengori, koju su ljubitelji nazvali kraljicom planina. Prvi put sam tu na Zelengori, ali stvarno je priroda i ovo sve je super. Predivno, osjećaj su, evo, emocije rade, predivno je. Sa turistima iz Istre saglasni su i Miniju iz Australije i Lihua iz Singapura, koji nakon rekreacije uživaju u ovdašnjoj hrani. Prvi put smo ovdje. Ja i moji prijatelji smo oduševljeni sa prirodom, ali i hranom. Ukusna je, sviđa nam se. Vratit ćemo se opet. Odlično se osjećam. Sa prijateljima sam se saglasio. Priroda i sve ovo ovdje su veličanstveni za odmor i uživanje. Da je idealno za ljetne dane potvrđuju i Njemice, Marija i Alva. Ugodne temperature i planinski povjetarac idealna su zamjena za gradsku vrevu. Uvjerila sam se da je odlično iskustvo da dođu iz velikih gradova i da iskuse šta sve ova priroda pruža. Ovdje su ljudi dobri. Fasciniralo me koliko su predusretljivi. Ovo je mjesto koje obećava dobar odmor i rekreaciju. Maglić, najviša planina u BiH, ali i jedan od najviših bazena u Evropi, neke su od posebnosti koje dobijaju najviše ocjene, što je i uticalo da park bude svrstan među 25 top svjetskih destinacija. Turisti dolaze bukvalno sa svih kontinenta svijeta i u odnosu na prošlu godinu imamo trenutno porast od 18%. Naša sezona će biti završena krajem oktobra kad su naši posljednji događaji. U parku najavljuju skori završetak luksuznih vila, što će povećati smještajne kapacitete za 40 mjesta. Ističu da posebnu pažnju usmjeravaju i prema nominaciji kojom bi trebalo da prašuma Perućica bude upisana na UNESCO-vu listu svjetske baštine.